Naoružani skijama skijaši iz Hrvatske ponovno su okupirali Kupres. I dok se ondje smjenjuju hladne sibirske noći i vedri sunčani dani, smjenjuju se i gosti, jer ove zime snijega ne manjka. Super je, lipo je vrijeme, sunčano, to mi je bitno jako, nije baš ledeno ono. Za razliku od prijašnjih sezona, kad je sportski centar Čajuša zbog blizine privlačio uglavnom ljubitelje skijanja iz Dalmacije, ove godine osim njih mnogo je i skijaša iz Slavonije te Zagreba. Kupres je posebna jedila, poseban kraj, poseban osjećaj. I cijene su prihvatljive. Noćenje u privatnim sobama stoji 120 kuna, cjelodnevna karta za Vučicu i stazu je 100, a najam skijaške opreme 60 kuna. Zadnja dva dana, danas i jučer, prekrasno. Dobri ljudi, dobro vrijeme, sve okej. Bez obzira na moguće kiše, skijaška bi sezona ove godine mogla trajati sve do početka travnja zbog osigurane kontinuirane proizvodnje umjetnog snijega. I kad naiđu te kiše, neće one njega puno baš tako uništiti, istopiti, a s druge strane po prestanku padavina, dakle mi odmah opet puštamo u proizvodnju umjetni. Svi smještajni kapaciteti u Kupresu popunjeni su. Mjesta međutim još uvijek ima u obližnjim Šujici, Tomislavgradu i Livnu, od kojih je do Kupresa nepunih pola sata vožnje prohodnom cestom koju putari redovito održavaju.